Dobar vam večer. U Otvorenom, manje od 8 mjeseci do izbora za Europski parlament preslaguje se politička karta država Unije. Što pokazuje pobjeda desnog populista Herta Wildersa u Nizozemskoj? Raste li euroskepticizam? Zašto ljevica gubi pozicije? Kako će pitanje migracija i imigracije utjecati na europske izbore u lipnju? Naši gosti večeras, vanjsko-politički komentator i gospodin Goran Bandov. Dobro večer. Gospodin Božo Kovačević. Dobro večer. I gospodin Tihomir Vinković. Večer. Gospodo, dobro vam večer i dobrodošli. Pratimo zaista redom vrlo zanimljive izbore u zemljama članicama Europske unije. Gospodine Bandov, koliko je iznenađenje pobjeda Herta Wildersa u Nizozemskoj? Pa na neki način sve analize pokazuju zapravo da jeste iznenađenje. Pri tome trebamo reći da sve analize su pokazivale da će biti jedna od prvih stranaka upravo i njegova stranka. Nije se očekivalo velika razlika između prve, druge i treće stranke. Dobio je 12 zastupnika više nego što se to nego što je druga stranka po jačini. Ono što mi se čini ključnim, analize su sve pokazivale da jedan dio birača jeste nezadovoljan u Nizozemskoj. Smatralo se da bi ti glasovi mogli otići antisistemskim strankama, novim strankama, nekim novim pokretima. Vidimo nije, nego su otišle upravo stranci gospodina Wildersa. Ono što mi se čini ključno, on je značajno ublažio svoju retoriku. To je bio jedan korak. Drugi korak, zašto su se birači na neki način odlučili i za njegovu stranku, to je da su druge stranke pokazale voljnost s njim koalirati. Samim s tim on je na neki način postao stranka koja može i participirati u vladi. Znači, to nisu izgubljeni glasovi. I ono što mislim također da je jako bitno, to je glavna tema ove kampanje, cijele kampanje su bile migracije, a on je do sada u svoje 25 godina politike na najvišoj razini u Nizozemskoj konstantno ponavljao iste politike, zagovarao iste politike, antimigrantske politike, antiazilantske politike, politike koje u ovom trenutku u Nizozemskoj imaju značajniju podršku. Tihomir, ti si puno vremena proveo u Nizozemskoj dok si pratio suđenja na Haškom sudu. Kako ti vidiš ove izbore? Čuo si se, pretpostavljam, i sa ljudima u Nizozemskoj koje poznaš. Što se tu dogodilo? Pa za neke se nije dogodilo iznenađenje. Naime, za nas koji smo dopisnici u Briselu, svako jutro se priprema onaj jutro poslije. Dakle, zaklade ili think tankovi pozivaju novinare da razgovaraju o tome. Većina je razočarana. Oni koji su sa sjedištem u Briselu, razočarana zato što oni imaju etablirane stranke koje imaju ljude u Europskom parlamentu. Bilo to socijaldemokrati, Timmermans, sjetimo se, samo čelnik socijaldemokrata i zelenih koji je sada stvorio koaliciju, bio je izvršni potpredsjednik komisije. Dakle, riskirao je, dao je ostavku, otišao je u Nizozemsku, očekivao veliku pobjedu, sad on ima jako male koalicijske mogućnosti. Za razliku od Wildersa, jutro sam razgovarao recimo sa čovjekom koji živi tamo od 72. godine, inače iz Šibenika, gospodinom Čedom Pajićem, koji jako dobro pozna prilike i koji je rekao da nije iznenađen, da Wilders je čovjek koji konstantno u svojim kampanjama bori se za malog čovjeka. A to je ono što mi ne čujemo u mainstream medijima, onim glavnim medijima. Mi čujemo ovo, imigracija, sada smo čuli Ukrajina, borba protiv Europske unije, njegov euroskepticizam i slično, ali nismo čuli to da se on bori za prava malog čovjeka, dakle protiv banaka, protiv korporacija, što one velike stranke jednostavno nisu mogle pokazati. Toliko su dugo na vlasti da su pokazale da pogoduju najviše velikim korporacijama, da najviše pogoduju u bankama, i to je ono što malim ljudima, običnim ljudima, ljudima kao što smo mi, koji rade, smeta, jer jednostavno standard pada, a sustavno dobivamo nekakve druga izdvajanja. Jedno izdvajanje je naravno za Ukrajinu, o kojoj se jako puno govorilo, a drugo izdvajanje je ovo što se govori za migrante. I to je, on je dakle imao konstantu govora o tome za ograničavanje migracije i prava, ne samo ulaska migranata, nego i prava onima koji su tamo, i naravno da je morao dobiti nešto. A sad, ovako veliku pobjedu nitko nije računao. To je sigurno. One poruke koje ipak dolaze od njega, koje on je isticao tijekom kampanje, je antiimigracijska, antiislamistička, protiv proširenja svi čuli. To su poruke koje su svi mediji objavljivali. A ono što su Nizozemci, ljudi koji žive u Nizozemskoj, čuli su upravo ta socijalna prava. To je ono što glavni mediji nisu isticali. I ja sam se također iznenadio tim da je on, dakle, 20 i nešto godina poslije Pinfortina, koga su ubili, ja isto je bio tako označen kao desničar, da zagovara prava tih takozvanih običnih, malih, normalnih ljudi. Gospodine Bandov, slušamo. Meni se također čini da je to dosta zanimljivo pitanje, jer vidimo da je primjerice Marine Le Pen isto išla prema
tim biračkom tijelu, maknila se, bila na zadnjim izborima u Francuskoj, maknila se zapravo iz svojih antimigrantskih politika, antiislamističkih politika i na neki način se usmjerila prema pitanju obitelji, kako žive samohrane majke. Znači, to je recept koji je sada primijenio na neki način i Valdes, to je apsolutno točno, ali kažem, meni se čini da je ključno ipak pitanje bilo migracije, znači u tom području on je vjerodostojan. Stranke koje su pokušale ići njegovim receptom na neki način nisu pokazale tu potpunu vjerodostojnost, jer u konačnici do sada njihove politike su bile drugačije što se tiče migranata. On je još jedanput u tome bio vjerodostojan i očigledno su mu to birači nagradili. Gospodine Kovačević, ono što je također on spominjao i ne sada prvi put, to je bilo pitanje eventualnog referenduma o izlasku Nizozemske iz Europske unije, Nexit naravno kako je nazvao slijedom Brexita. Je li, koliko je to populistički ili ozbiljna izjava? Pa, koliko ja znam, on se nije odrekao te namjere, a meni se čini da bi to pitanje, ako on bude inzistirao na toj programskoj odrednici, da bi to mogla biti prepreka za stvaranje koalicije kojoj bi on bio na čelu. Ima mnogo nezadovoljnika koji su se odrekli ovih dosad vladajućih stranaka, ali ipak nisu svi nezadovoljnici istodobno i protivnici Europske unije. Ali to je svakako poruka ponajprije europskom establishmentu i svim ovim centrističkim strankama koje su neupitno za Europsku uniju. U životu običnih ljudi trebalo bi postati jasnije koje su prednosti postojanja Europske unije. Nažalost, posljednjih godina Europska unija se ne uspijeva potvrditi kao prvo kao vjerodostojan igrač u sustavu međunarodnih odnosa i drugo kao neka instancija koja uspijeva biti gromobran za zemlje članice. Ukrajinska kriza je pokazala da na europskom tlu, kad je u pitanju sigurnost, glavnu riječ imaju Sjedinjene Američke Države, a ne Europska unija. A ako neki entitet ne može jamčiti ono zbog čega postoji, a to je između ostalog i sigurnost, jasno je da ljudi gube povjerenje. Tihomire, koliko raste euroskepticizam? Što bi ti rekao? Pa ako gledamo sada ovo što pišu novine jučer i danas posebno, onda kao da se vraćamo 5 godina unatrag. Dakle, 2019. potpuno isto se pisalo. Isto sam pratio europske izbore. Potpuno isto je bila priča. Idemo u desno, na kraju se nije ispostavilo da to ima ikakve veze. S druge strane, Europska unija, bilo koja europska institucija, radilo se o parlamentu, radilo se o vijeću Europske unije, Europskom vijeću ili Europskoj komisiji, ne znaju plasirati ono što se događa. Jučer na preskonferenciji koju možemo pratiti i virtualno bilo jedno pitanje što se događa u Mađarskoj. Dakle, tamo su prikazali slike Ursule von der Leyen uz mlađeg Soroša, kako oni uništavaju Mađarsku. I pitanje je bilo hoće li Europska unija, odnosno Europska komisija, nešto poduzeti. Rekli su ne. Posao novinara, vi znate kako mi djelujemo posao da izvješćujete pravilno. To nije naš, mislim, svako od nas drukčije izvješćuje. Europska unija ima dovoljno snage, Europska unija je najveći ulagač u Ukrajinu, Europska unija je najveći ulagač u arapske zemlje, Europska unija je najveći podupiratelj Gaze. Pojasa Gaze, gdje se vodi rat. Ko to zna? Jako malo ljudi uopće obraća pozornost na to. Zato što jednostavno njihova komunikacijska strategija, bez obzira što su mijenjali prije 3 tjedna timove, nije dovoljno jaka da bi građani Europske unije vidjeli što se u stvari čini iza nas i kada je bila nabava cjepiva i cijena plina i cijena energenata uopće i pomoć u inflaciji. Dakle, građani, naši građani, građani Europske unije to jednostavno ne znaju. Gospodine Bando, dugo se govori o tom zaokretu Europe u desno, svako malo se nagađa, svako malo su neki novi valovi. Je li se događa zaokret u desno Europe? Ja mislim da to baš nije, ne ide baš to tako u desno. Ono što mislim da jeste ključno, a to su sad već i kolege spomenule na neki način, jedan dio birača osjeća da nije slušan. Jedan dio birača osjeća da njihovi glasovi nisu prepoznati. To je primjerice, ako pogledamo Njemačku, jedan dio tih birača ide u AfD. To ne znači da su ti birači isključivo desni. Ne, nisu desni. Oni samo pokušavaju da im neko prepozna tu njihovu patnju, njihovu bol. Ja mislim da je sad, baš ovo što sam sad Njemačku spomenuo, mislim da je izrazito interesantna, jer sada se događa, stvara se jedna nova stranka tamo sa Sarom Wagenknecht. Ona je inače komunističke prošlosti, članica je bila ljevice, u toj Die Linke je bila zastupnica dugi niz godina i ono što je sada učinila, izašla iz nje, ona znači izlazi iz stranke, stvara novu stranku
i sve analize pokazuju da će ona uzimati značajni dio glasova upravo AFD-u. Znači, najviše upravo AFD-u, a ona ide sa ljevice. Tako da, to pitanje lijevo-desno meni se čini da značajni dio birača u Europi, naravno i puno šira, ali sad pričamo o Europi, osjećaju da nisu zastupljeni. I to je ključni problem. Kao što je i kolega Kovačić sad upravo rekao, i u konačnici kolega Vinković rekao, to je da ti sadašnje vođe, sadašnjih političkih opcija moraju stvoriti neke nove politike koje će biti privlačne i za te građane koji se osjećaju konačnici zanemarenim. Gospodine Kovačeviću, spomenuli smo Marine Le Pen, spomenuli smo Alijancu za Njemačku. Čestitke su došle iz Mađarske od Viktora Orbana, isto tako naravno iz Slovačke od Roberta Fica, pa potom iz Italije od Giorgia Meloni. Rekao je Viktor Orban da puše novi vjetar. Kolika je snaga toga vjetra? Kako je mogu biti posljedice? Pa, velika je snaga toga vjetra, ali srećom ne pušu u svim dijelovima Europe vjetrovi u istom smjeru. U Poljskoj se dogodio preokret u suprotnom smjeru. To zapravo govori da se određena politička opcija, ako je predugo na vlasti i bez efektivne kontrole drugih političkih stranaka, naprosto istroši. To je pitanje ove stranke Pravde i pravednosti u Poljskoj, koja je samozadovoljna poduzela i takve korake u skladu sa ekstremističkim elementima svog programa koji su na koncu javnost u Poljskoj okrenuli protiv njih. Može se dogoditi da se takav trend u Italiji recimo ispuše, pa da premda je to danas teško vjerovati, je li, pa da talijanski demokrati i djeluje dosta stabilno ta vlada Giorgia Meloni nakon godinu. Trenutno je stabilna, ali isto tako je premijerka Meloni zapravo iznenadila kad je preuzela vladu. Očekivalo se da će ona biti u većoj mjeri euroskeptična i čak su dovodili u pitanje lojalnost NATO paktu, a ona je upravo te dvije komponente istaknula kao ključni uvjet za mogućnost stvaranja koalicije. Tako da, i kad dođu na vlast stranke koje su prethodno imale nešto radikalnije programe, dogodi se, ne mora se dogoditi, ali dogodi se da djeluju umjerenije. Pa i Wilders je zapravo u ovom svom nastupu nakon obznanjene pobjede već znatno ublažio svoju retoriku, ne bi li povećao svoj koalicijski potencijal. Ali postoje i primjeri da dugotrajna vladavina ne mora nužno značiti ispuhavanje određenog političkog balona, da tako kažem. To je primjer u Mađarskoj, gdje Orban uspjeva graditi unutrašnju koheziju oko svoje stranke, zahvaljujući sve češćem suprotstavljanju ovim mainstream evropskim politikama. I on pritom naglašava i neke elemente povijesnog revizionizma, ne priznaje rezultate dogovora iz Trianona u okviru Versajskog sporazuma, pokazuje teritorijalne aspiracije prema susjednim zemljama, a najotvorenije je bila iskazana prema Ukrajini već 2014. godine, kad je pretpostavio da bi rezultat tad započete ruske agresije mogao biti raspad Ukrajine, pa je odmah istaknuo svoje teritorijalne aspiracije. Dio mađarskog biračkog tijela je očito zbog toga privržen premijeru Orbanu. Ali ako bude formirana ova desna ili izrazito desna koalicija u Nizozemskoj i ako mogućnost izlaska, odnosno raspisivanje referenduma bude na dnevnom redu, ja mislim da će to destabilizirati Europsku uniju i postaviti u pitanje budućnost Europske unije. Je li se to može dogoditi, Tihomir? Pa Rute, Teflon Rute, kako su ga zvali, premijer koji je prošao sve afere, je čovjek koji je najviše blokirao Europsku uniju. Sjetimo se samo kod donošenja proračuna kad su govorili o onoj skupini škrtih zemalja. Sjetimo se ulaska u Schengen. Sjetimo se sada, a ne možemo se sjetiti zašto još nije donesen rebalans proračuna, ali koliko je on išao u stvari protiv toga. On će još uvijek predstavljati, naravno, Nizozemsku i u prosincu protiv rebalansa proračuna. S druge strane, Orban puno priča, kao i njegov ministar vanjskih poslova, Šijar, to na kraju za sve glasuju.
To je, dakle, percepcija je vrlo opaka stvar. Pojava ljudi koje nazivamo analitičari, komentatori i slični, pojava njihova u medijima jednostavno, ljudima stvara percepciju nečega, a na kraju kad pogledate Mađari, uvijek glasuju na Europskom vijeću, dakle kada su Orban kao takav, čelnici država i vlada, uvijek glasuje, a uvijek čujete da je Rute do zadnjeg trenutka, dakle nizozemski premijer koji će još uvijek biti neko vrijeme premijer, uvijek je on bio taj koji je imao nekakve svoje primjedbe. Dakle, Europska unija se ne treba bojati u smislu da će se nešto strahovito promijeniti ko god došao u Nizozemskoj na vlast. Recimo Fico koji je došao u Slovačkoj na vlast je socijaldemokrat. Dakle, on će biti u skupini socijaldemokrata. Za Wildersa još ne znamo. Konzervativaca možda neko suverenista će možda otići, ali govorimo o tome da se izbori će biti tek u šestom mjesecu. Što će se promijeniti do tada? I recimo u Belgiji, hoće li liberali ostati na vlasti kao što su sada? Ali uvijek ono što se javnosti predstavlja Orban, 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 on daje takve izjave, njegov ministar daje takve izjave, ali uvijek glasuju za to. A ko je spriječio recimo ulazak Bugarske i Rumunjske u Schengen nego Nizozemska? Slušamo, gospodine Bando. Meni se čini, znači, slažem se s ovim, znači, meni se čini zapravo Nizozemska, ako se i dogodi Wilders kao premijer Nizozemske, neće zapravo napraviti značajni zaokret od politike koja je do sada bila Nizozemska politika. Nizozemska politika je politika štednje, Nizozemska politika je, a njegova i sama stranačka politika jeste mala država, niski porezi, funkcionalni sustav, financijska odgovornost. To je nešto što zapravo jeste nizozemski način razmišljanja i tu ne vidimo neku veliki odmak od toga. Ono što mislim da je također bitno, on je sam u nekoliko puta do sada već izjavio, sad u zadnje vrijeme, u vrijeme kampanje, da je on potpuno svjestan da nizozemski građani nisu za to da Nizozemska izađe van iz Europske unije. Hoće li on ići u takvu neku priču, sumnjamo da će ići, jer to jednostavno ne ideš u priču za koju si siguran da nećeš dobiti. To nije politički pametno. On je dosta pokazuje da ima jedan politički racio. On djeluje poput aktiviste. On je neko koji je do sada vrlo uspješno preživio, ali moramo reći do sada je uspio preživiti i bildati glasove kao dio oporbe. Vi kada postajete dio vlade, vi morate drugačije djelovati, jednostavno imate drugačiji okvir u kojem funkcionirate. Ovdje smo danas čuli, on je već najavio da će poštivati Ustav, da neće ići nikakve protuustavne prijedloge davati. To na neki način on želi se naravno pokazati kao racionalni politički partner, ali kažem, to ne bi onda značilo da će ići u smjeru izlaska iz Nizozemske iz Europske unije, jer to još jedan puta nije nešto što bi njegovi partneri podržali, a ono što je također bitno, a on je sam toga svjestan, ne bi građani podržali, tako da u ovom momentu to nije tema. Osim naravno je ovako, možemo malo o njoj razgovarati, ali zapravo nije prava tema. Gospodine Kovačeviću, Ljevica i Centar, gdje je njihova pozicija danas? Zašto gube u dijelovima Europske unije? Što se događa s tim strankama? Pa, gledajte, u vrijeme neoliberalne globalizacije Ljevica je potpuno izgubila orijentaciju. Prihvatila je neoliberalni koncept kao normalno stanje, da tako kažem, neoliberalnu političku gramatiku je prihvatila kao svoju i počela je gubiti sposobnost da istakne razliku specifično lijevih stranaka u odnosu na stranke desnog centra. I takve politike su zapravo rezultirale slabljenjem povjerenja u lijeve stranke. K tome 90. godina, baš u vrijeme te ekspanzivne globalizacije, naglasak je polako sa pitanja ekonomije, odnosa rada i kapitala, stavljan na identitetska pitanja i lijeve stranke, osobito u Europi, su se prihvatile ili progutale su tu udicu i nekad relativno stabilan blok socijaldemokratski koji je u suradnji sa sindikatima mogao računati na stabilnu biračku podršku, recimo to tako, radničke klase, sad je zapravo razmrvljen u niz inicijativa od kojih su neke trajnije, neke manje trajne, neke potpuno ad hoc i moglo bi se reći da se lijeve politike danas često artikuliraju kao neka vrsta političke mode, a ne trajnog opredjeljenja i ustrajnog bavljenja
problemima većine građana, većine pripadnika srednjeg sloja. I mislim da lijeve socijaldemokratske opcije imaju, da su u najvećoj krizi i najvećim iskušenjima i moraju najviše napora uložiti ne bi li povratili povjerenje biračkog tijela. Tihomire, od migrantskog vala 2015. godine zapravo ne prestaju ti prijepori među zemljama članicama oko migrantskih ruta, oko migranata, oko azila, traženja azila, kvota i tako dalje. Koliko će to pitanje biti važno sad u predstojećim izborima u lipnju za Europski parlament? Sad treba znati da je jedna stvar da je pakt o migracijama koji se već govori 18 mjeseci da treba donijeti u Europskom parlamentu negdje u travnju će možda doći na glasovanje. Upravo oni koji blokiraju taj pakt o migracijama koji je dogovoren na razini određenih skupina stranaka je jedan dio socijaldemokrata, socijaldemokrati naprednjaci, tako se zove ta njihova skupina u Europskom parlamentu i zelenih, koji blokiraju sve ono što dolazi iz komisije, svi prijedlozi, a prijedlozi iz komisije nisu samo ono što čujemo Ursula von der Leyen, ona je Europska pučka stranka, odnosno CDU njemački, nego recimo Ylva Johansson, koja je, ona je švedski socijalist, ali isto da, koja je za unutarnju politiku Europske unije zadužena. Dakle, ti prijedlozi koji dolaze iz njenog kabineta su prihvaćeni recimo od Europske pučke stranke, čak i od konzervativaca, manje više od suverenista, ali nikako nisu prihvaćeni od velikog broja socijaldemokrata i od velikog broja zelenih. I taj pakt, ako ne bude donesen u četvrtom mjesecu, a vjerojatno teško da će se biti prihvatiti na tri razine na koje se treba dogovoriti, će dva mjeseca sljedeća biti jedna od glavnih tema do izbora, do održavanja izbora, bez obzira ko u kojoj državi bio u ovom trenutku na vlasti i održavali se i njihovi, jer neki izbori će se održavati u isto vrijeme, neki u približno isto vrijeme će se održavati kao u Portugalu ili Belgiji, pa i u Hrvatskoj na kraju krajeva. Migracija će zaista biti važno pitanje i tu treba imati obzira da one stvari koje recimo pričanje o tome da bi Frontex trebao doći u Hrvatsku nemaju nikakvog smisla. Na razini Europske unije, kada čujete to u razini europskih institucija, ljudima je jako čudno da netko uopće traži da dođe unutar Hrvatske. Govorimo na vanjsku granicu, da, u Bosnu i Hercegovinu ili Crnu Goru ili Srbiju, ali nikako unutar Hrvatske. Međutim, neki predlažu i takve stvari. Neki predlažu da uđe u Finsku. Vidimo sada što se događa u Finskoj. Iz Rusije onaj val migranata. U Finskoj se nije uopće postavljalo pitanje migranata do prije 2-3 dana. Sada odjednom oni zatvaraju granicu i neki čak zagovaraju da dođe Frontex. Bandov, Schengen granice, vidjeli smo svi, aktivirale su se Talijani prema Slovencima, Slovenci prema nama, digle su se granice, odnosno povremene kontrole ili privremene kontrole u više zemalja, odnosno između više zemalja. Što nam to zapravo pokazuje u ovom trenutku? Dobro, znači, pitanje migracija je sigurno jedno od ključnih pitanja već jako dugo. 2015. godine kriza koja se dogodila, migrantska kriza koja se dogodila, značajno je zaljuljala države Europske unije. Ta kriza i danas ima posljedice. Cijeli niz događanja oko nas, uključujući naravno rat u Ukrajini, ali uključujući i rat između Izraela i Hamasa, značajno utječu na raspoloženje biračkog tijela unutar Europe prema migrantima, napose određenim skupinama migranata. Ova zatvaranja sigurno na neki način ukazuju da jednom dijelu građana unutar Europske unije žele jednu promjenu prema migrantima, žele drugačiji migrantski pristup. Znate, problem je politike što politika uvijek se pokušava sviditi određenom dijelu biračkog tijela. To tako funkcionira u Europi i kao rezultat onda imamo upravo i ova zatvaranja granica. Da li su ona najefikasnija? Vjerojatno ne. Postoje druga efikasnija rješenja. Neupitno bi trebalo naći jedno zajedničko rješenje za pitanje migranata, kako ovih što su već unutra, unutar sustava Europske unije, tako i onih što bi željeli ući. Europska unija bi morala se skoncentrirati, a ono što je naravno ključni problem, to je da jedan dio političara unutar Europske unije profitira s tom temom i vidi mogućnost da zadobije određenu podršku kod svojih birača. I to je, znate, jedna tema koja je previše atraktivna da bi ju zapravo skinuli sa stola i neki ne žele da se ona skine sa stola. I to je tako. Gospodine Kovačeviću, ne smijemo naravno zanemariti aktualni ekonomski trenutak, činjenica inflacije, teškoga života, visokih životnih troškova. I itekako važno pitanje koje će, vjerujemo, isto biti na dnevnom redu kampanje koja nas čeka za Europski parlament. Točno. Pa dio
tog problema, dakle troškovi života, su bili dio kampanje u Nizozemskoj, zahvaljujući kojim je Wilders pobjedio, odnosno osvojio relativnu većinu. Pitanje je koliko Europska unija kao entitet može utjecati. Europska središnja banka koja treba jamčiti stabilnost cijena je dosad poduzela niz mjera koje su trebale smanjiti inflaciju, ali nedovoljno. Zatim, stope rasta europske ekonomije nisu zadovoljavajuće, a ovisno o rezultatima izbora u Americi ovisit će i teret, financijski teret rata u Ukrajini koji će morati podnijeti Europska unija. Možemo pretpostaviti da će američki izdaci za financiranje rata u Ukrajini biti manji, a europski veći. Što su sve problemi koje će trebati rješavati na europskoj razini, i to su problemi zbog kojih će neki nacionalni lideri učvršćivati svoju poziciju u zemlji, suprotstavljajući se onome što će se nametati kao logičan zahtjev pred europska tijela. Tihomire, od hrvatske javnosti, onako barem one šire, europski izbori baš nisu pretjerano u fokusu. Kakva je pak situacija u Briselu? Je li se već lome koplja poprilično? Govori li se o špicn kandidatima? Tko sad tu već možda iskače? I što kaže Ursula von der Leyen? Što smijem reći, zato što puno stvari pod embargom. Da, govori se hoće li uopće biti špicn kandidat. Kada je Juncker, prijašnji predsjednik Europske komisije, odlazio i rekao, ja sam jedinstvena osoba. Ja sam jedini čovjek koji se natjecao za špicn kandidata i prošao kao špicn kandidat. Ursula von der Leyen naravno to nije bila. Neke stranke pokušavaju već, neke stranačke grupacije pokušavaju istaknuti svoje kandidate. Recimo, zanimljivo je za Njemačku da je vlada koja je koalicija zelenih, liberala i socijaldemokrata rekla da bi podržali Ursulu von der Leyen da nastavi svoj mandat. A imamo opet njemački CSU, Kršćanska socijalna unija, koja je dio Europske pučke stranke zajedno sa Kršćansko-demokratskom unijom, u koje Ursula von der Leyen je prije neki dan istaknuo Webera, dakle, kao svog glavnog kandidata, špicen kandidata, koji je to bio i prije nekoliko godina. Hoće li drugi izaći s tim, još se jednostavno ne zna. Ne zna se, mora biti određeni dogovor, to se zove tripartitni dogovor između institucija, dakle s jedne strane komisije, s druge strane parlamenta, s treće strane Vijeća Europske unije ili Europskog vijeća, dakle zavisi na kojoj razini budu razgovarali. Hoće li oni ići s tim van? Neće biti, sjećamo se prije 5 godina Macron je, francuski predsjednik, pregovarao da budu izbori na cijeloj razini Europske unije. Ne, to su izbori u svakoj pojedinoj članici i svako pojedini bira, i 5 godina smo imali vremena, odnosno oni su imali vremena nešto poduzeti. Nisu poduzeli, to će ponovno biti lokalni izbori na razini svake države, a neće biti nekakvim europskim temama, nego će svaka država, odnosno svi birači, mi ćemo svi kao birači gledati svoj interes. Interes u svojoj državi, a ne cijeli interes Europske unije, pa neka se oni nekako u parlamentu pomire. Tako, to je ono najčešće što čujem. Oni birači koji se odluče uopće posvetiti europskim izborima, jer nažalost izlaznost je dalje poprilično. U Belgiji su obvezni. Dakle, ako u Belgiji ne izađete na izbore, dobivate kaznu. Bilo da su lokalni, bilo da su europski izbori. Postoji nekoliko zemalja koje također to imaju, i oni imaju jako veliku izlaznost uz veliki broj nevažećih glasova. Dakle, ljudi se samo pojave i glasuju, ali koliko će ljudi izaći, nije velika izlaznost bila ni na prošlim izborima, s obzirom na one 2014. Koliko će sada biti i koliko će se uopće iz europskih institucija potruditi nama ovdje, koji smo u svojim državama, objasniti zbog čega je bitno izaći na europske izbore, to je na njima, zaista na njima. 45 dana službene kampanje imaju fore, pa vidjet ćemo kako će to ići. Gospodine Bandov, za kraj našeg razgovora, od 2019. do danas, u jednu minutu, koliko se promijenila Europska unija? Cijeli niz problema koje smo 2019. imali nismo uspjeli riješiti do 2023. Od klimatskih promjena, pitanja digitalizacije, zelenih politika. Znači, u nekim smo i napravili određene iskorake, ali cijeli niz politika nismo zapravo odradili ono što smo si zadali 2019. godine. U međuvremenu smo ušli u cijeli niz drugih izazova, uključujući naravno pitanje korone, pitanje borbe sa pandemijom, pitanje energetske neovisnosti, pitanje ratova na našem
najvišem pragu, uključivo naravno pitanje rata u Ukrajini, pitanje rata Izraela i Hamasa. Cijeli niz izazova stoji zapravo pred nama, moguće potencijalne nove migrantske krize. Kao što vidimo, mi trebamo jednu snažnu Europu. Nismo sigurni da ona se u ovom trenutku događa, ali to je ono što nam sigurno treba. Cijeli niz izazova stoji pred nama. Ali ima i pozitivnih stvari. Ono što mi se čini da je pozitivno, mi unatoč svemu tome i dalje dobro funkcioniramo kao jedna grupa. Ovo što je rekao i kolega Vinković, puno se govori o Mađarskoj, Mađarska ovo, Mađarska ona, ali zapravo Mađarska uvijek glasuje zapravo sa svim više manje svim paketima. Tako da ta neka unutarnja suglasnost i dalje postoji i više manje ne postoji niti jedna država, nacija koja želi izaći iz Europske unije, što je već u ovim okolnostima zadovoljavajuće. Razgovarat ćemo još svakako u više navrata do ovih narednih 8 mjeseci koliko nas čeka u stvari do izbora za Europski parlament u Hrvatskoj 9. lipnja. Hvala vam što ste bili gosti Otvorenoga. Hvala vama, dragi gledatelji. Želimo vam naravno ugodan ostatak večeri uz programe Hrvatske radiotelevizije.